Zemlja, jedini planet na kojem živimo mi ljudi. Kao što znate, Zemlja nije potpuno okruglasta, niti okrugla. Ona je okruglasta, znači oblika, ali ne potpuno, jer njoj postoje uzvišenja i dubljenja. Ali pokazat ću vam nešto što se tiče ono što vam želim reći. Znači, mjesec. Jeste se sviđa da pitali zašto postoji? Pa sad ću vam to objasniti. Pa, prečiđu se mjesec jer nam on stvara gravitacijsko polje. Da nema, Zemlja bi bila u potresu. To je sve.